Uvijek slatko se nasmijem kad treba da poteče. Istina što peče da mi je kolega smeće ili nešto veće, suvišno je treće. I spominjat uopće jer mi takav valit neće. Sve ima cijenu, saznaj vrijednost njenu. Pokajanjem plati kad ti kolan iz brdo krenu. Nema happy enda jer treba mi trenda. Pročitam svako džubre što mi oče glumit frenda. Ima ih svakak, pazim s kim se družim. I kome ću ruku da pružim jer sve vas služim. A to što briješ da me je lako zajebat, iskoristi, al danas sutra ćeš me trebat. U to sam siguran, jer taki se guše. U ono što seru jer se okreću di vjetar puše. Kopate si rake, a skužit će te već. Samo bit će prekasno jer ćete morat u njih leć. Zovite i turi, neki gadno su se posjetli. U igri s mačem ne znajući da je dvosjetli. Nije mi jasno kako neko ne može da shvati. Da ti se prije ili kasnije sve istom mjerom vratit kao bumerang. Sve istom mjerom vratit kao bumerang. Nije mi jasno, ne, nije mi jasno. Dotično je lako prepoznati, solod su igrači, to malo jači, nešto pod svatovski kolači. Okej se čine, ali izgled vara pa ne marim, za govno iznutra. U ovom slučaju margarin, nikad nemaju ni kune, pa sve kupuju sa smješkom. Jeftino te plate, ko u Bosni robu s greškom, bar oni tako misle. Pobriju da ste braća, nazovu jednomjesečno i to kad je plaća. Uglavnom škrti su ko psi, ne bi dali 100 kuna nikad za panj, jer njima je premali. Al uredno žicaju što te izbaci iz takta, jer dao se prst, a osto bez ruke do lakta. I što je najgore u ovoj priči stari, sve se zakomplicira ako ga skineš s one stvari. Zamjerit će ti se govno, zavadit će te sa svima. Zato čuvaj ovo malo ako ih još uvijek ima. Zovite i turi, neki gadno su se posjetli. U igri s mačem ne znajući da je dvosjetli. Nije mi jasno kako neko ne može da shvati. Da ti se prije ili kasnije sve istom mjerom vratit kao bumerang. Sve se istom mjerom vratit kao bumerang. Nije mi jasno, ne, nije mi jasno. Jedni dođu, drugi odu, jer drugčiji postaju u svom ogledalu, dok samo oni pravi ostaju. I nema veze što ih sve na prsta jedne ruke brojim, jer znam da su tu kad su najgore muke. To se prijatelji zovu, jer nećete se sjetit samo onda kad je vatra u koju treba uletit. Prijateljstvo ne moš kupit, jer nije stvar u pari. Slušaj stari, nigdje se ne prodaju take stvari. Poznat mi je ishod meča i prije 12. runde, jer takvi imaju pamćenje ko riba. 3 sekunde nemaju obraz, jer danas ti se smeće smije u lice, a sutra zove, to da ništa bilo nije. I opet će to ponovit, piše im na čelu i to više puta, ko dadilju na RTL-u. Pa se nemoj iznenadit kad pitaš šta maj di si. Navikni se na to, ni prvi ni zadnji nisi. Zovite i turi, neki gadno su se posjetli. U igri s mačem ne znajući da je dvosjetli. Nije mi jasno kako neko ne može da shvati. Da ti se prije ili kasnije sve